kronikama Središnje Hrvatske donosimo. Grad Novska sve uspješniji u korištenju EU sredstava. Počela je energetska obnova opće bolnice Bjelovar. Strmec Fest 2019. posjetiteljima ponudio bogat program. Općina Krašić domaćin otvorenog prvenstva Hrvatske u motokrosu. U općini Lekenik neumorno rade na brojnim projektima, većina kojih je sufinancirana iz europskih i fondova ministarstava. Dio ih se odnosi na područje Pokuplja. Možemo reći da je projekat koji je financiran od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU. Znači, to je projekt Vinorodne gorice, Kupa i Kapelice, gdje se planira napraviti projektna dokumentacija za nekoliko objekata. Jedan od objekata je, odnosno dokumentacije za objekt je plažni objekt na samom kupalištu ovdje u Letovaniću. Evo, mislim da će biti interesantan, pokazat ćete fotografiju idejnog rješenja, pa evo, mislim da će se svidjeti ne samo našim mještanima u budućnosti kad se on napravi. Osim tog dijela, znači tu se projektira jedna pješačka staza od Letovanića do Starog Broda i tri vidikovca koje planiramo smjestiti, znači, ovdje na području Pokuplja. Tu je i projektiranje informacijsko-turističkog centra u Letovaniću. Znači, u ovoj staroj zgradi matičnog ureda, znači, je projektna dokumentacija za uređenje tog objekta gdje bismo imali, znači, turističko-informacijski centar, a osim toga i prostor za sve naše udruge ovdje sa područja Letovanića i Pokuplja. Provedena je nabava za kupovinu 5 električnih bicikala i to 2 za Letovanić te 3 za Lekenik. Sve kako bi se ostvario turistički potencijal ovoga područja. Pa očekujemo, znači, prvenstveno razvoj turizma na području Pokuplja. Tu mislimo uključiti i naše obiteljske poljoprivredna gospodarstva. U zadnje vrijeme, evo, mogu reći da se dosta otvorilo privatnih objekata, znači, za smještaj. Mogu reći najviše u samom Šišincu. Imamo ih i na području i cijele općine. Evo, planira se uskoro otvoriti jedan i na području ovog turopoljskog dijela, ali moram reći Vukomeričkih Gorica, odnosno konkretno Krlešćaka, gdje je, evo, neki dan završen bazen. Očekujemo, znači, do kraja godine isto tako da će se otvoriti hotel koji se, evo, gradi u Jurjevcu, tako da, evo, mislimo da ćemo time pojačati, znači, i smještajne kapacitete, turističku ponudu, ali naravno i zapošljavanje ljudi s našeg područja, ali isto tako i, naravno, prihode za njih. Evo, moram spomenuti da je, evo, poznato vino toče obitelji Herak otvoreno prije 2 godine, koje je, evo, interesantno turistima. Znači, na taj način privući turiste ovaj naš kraj, vidjeti ljepote ne samo Letovanića, nego cijele općine Lekenik. Jer ovo područje njima itekako obiluje. Do kraja ove godine izabrani izrađivač potrebne dokumentacije treba napraviti glavni izvedbeni projekt za objekt koji će se graditi u ulici Hrvatskih branitelja u Jasenovcu, na mjestu gdje se sada nalazi još uvijek razrušena zgrada u Domovinskom ratu. Riječ je o lokaciji koja se nalazi uz također nedavno obnovljeni objekt u kojem je sada smještena spomen soba Hrvatskih branitelja općine Jasenovac. Izradu navedene dokumentacije financira Središnji državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje, koji je na preporuku struke odlučio da se sadašnja razrušena zgrada skroz sruši, te da se za to mjesto projektira nova zgrada u kojoj će biti 5 stanova te prateći sadržaji. Grad Glina financirati će radne bilježnice, radne materijale za sve glinske osnovnoškolce. Grad će za učenike osnovne škole Glina i učenike s područja grada Gline koji pohađaju osnovnu školu Pokupsko za sve obvezne izborne predmete financirati nabavu radnih bilježnica, pribor za tehničku kulturu, likovne mape te atlas za geografiju učenicima 5. razreda. Zahtjev se podnosi u gradu Glini, a može se preuzeti s web stranice grada ili u gradskoj pisarnici. Novska je sve bolje u povlačenju europskog novca zahvaljujući kojemu se na području tog grada ostvaruju brojne investicije. Rečeno je između ostalog na konferenciji za novinare koju su održali gradonačelnik Novske Marin Piletić te Vide Iličić i Mario Čelan, čelni ljudi dviju razvojnih agencija koje rade na području tog zapadnoslavonskog grada. Sad na ljestvici od 127 gradova Novska se probila među prvih 35.
Postali smo definitivno najveće gradilište na području Sisačko-moslavačke županije. Drugi grad smo u županiji po povlačenju europskih sredstava i sve ovo što radimo, dakle, od javnih projekata, a podržavajući, dakle, i privatni sektor putem mjera ruralnog razvoja i mjera Ministarstva gospodarstva, poduzetništva i obrta, u Novskoj su se slili milijuni i milijuni. Sve te investicije koje se ostvaruju europskim novcem omogućili su programi koje su prijavile razvojne agencije Nora i Simora, koje nepune dvije godine djeluju na području grada Novske. Novska ide ubrzanim tempom prema višoj poziciji nego što je sada, zahvaljujući upravo ljudima koji rade u razvojnoj agenciji, ljudima koji rade u gradskoj upravi i strategiji koja je jasno zacrtana što želimo raditi. Mi ovih dana prelazimo milijardu kuna prijavljenih sredstava unutar Simore, od toga je, reću se, samo 93 milijuna kuna u Novskoj, jer je to moglo biti duže da smo krenuli raditi od početka na vrijeme sa grad Novskom. Naime, dok posljednje dvije godine Novska bilježi sve bolje rezultate u povlačenju europskog novca za svoje investicije, u razdoblju od 2013. do 2017. godine situacija je bila sasvim drugačija na štetu građana Novske, poručio je gradonačelnik Piletić. Od 127 gradova u Republici Hrvatskoj, od 2013. do 2017. grad Novska nažalost nije povukao niti kune, ni direktnih, niti indirektnih pomoći iz Europske unije. Brojke pokazuju da se sadašnje vodstvo grada trgnulo i počelo intenzivnije koristiti dostupan europski novac. Tijekom prošle godine ostvarili su bespovratne potpore u visini od 2 milijuna i 600 tisuća kuna, a ove godine potpore su na razini od 21 milijun i 700 tisuća kuna. Grad Novska među prvima koji su dobili bespovratno 5,5 milijuna kuna za projekt Želim raditi, želim pomoći. Da smo ne tako davno obnovili i nerazvrstanu cestu u Staroj Subotskoj, da smo energetski obnovili i u potpunosti uredili okoliš Hrvatskog doma u Novoj Subotskoj, da smo za projekt 1,6 milijuna kuna izgradnju novog dječjeg vrtića od Vlade Republike Hrvatske, ministarstva i Središnjeg državnog ureda uspjeli dobiti bespovratno 2 milijuna i 900 tisuća kuna. I to je tek dio projekata koji se financiraju dobivenim bespovratnim potporama, istaknuo je Piletić, te je dodao kako vjeruje da će u povlačenju europskog novca biti još bolji. Već sadašnje brojke idu u prilog Novskoj, jer taj je grad zasigurno najveće gradilište na području Sisačko-moslavačke županije, te je drugi grad na njenom području po korištenju europskog novca. Iako je dječji vrtić Kutina u svibnju ove godine proveo redovne upise djece za pohađanje nekog od vrtićkih programa, pred Kutinskim su vrtićem izvanredni upisi djece. Ovim putem mogu napomenuti da će izvanredni upisi biti 2. i 3. rujna, pa evo svi roditelji koji imaju potrebu za vrtiće mogu 2. i 3. rujna u objekt Neven od 8 do 14 sati doći na izvanredne upise. Kada budu izvanredni upisi, znaće se i točna brojka koliko se djeci tijekom ljeta ispisalo iz vrtića. Prije svega misli se na djecu i starijih skupina koja trebaju krenuti u školu. Pozitivno je kako je Kutinski vrtić na redovnim upisima u svibnju zabilježio povećanu potražnju roditelja za smještaj djece u vrtiću. Mi imamo porast upisa djece koja su mala, znači jasličara. Imamo 9 jasličkih skupina, od toga su nam 4 prvih jaslica. Nakon provođenja izvanrednih upisa početkom rujna ne bi trebalo biti veće liste čekanja za smještaj djece u vrtić čija su oba roditelja zaposlena. No ono što se pokazuje iz godine u godinu je da Kutini treba novi vrtić. I grad u tom smjeru, znači, isto tako ovoga razmišlja. Kutini stvarno treba novi vrtić, ne samo zbog liste čekanja, nego isto tako i zbog prekapacitiranosti odgojnih skupina, kao što se evo rade već analize unazad zadnjih 5-6-7 godina. Oko 20 do 25% znači smo prekapacitirani, što znači da mi od 2008. godine još uvijek nismo usklađeni sa državno-pedagoškim standardom koji je na snazi. Nije samo grad Kutina u tome, cijela Hrvatska i rijetko koji vrtić je u biti i usklađen sa standardom. Grad Kutina već radi na idejnom rješenju za novi vrtić koji bi se, prema najnovijim planovima, trebao graditi u blizini osnovne škole Zvonimira Franka. Vrtić bi imao kapacitet za 140 djece, to jest imao bi 8 odgojnih skupina.
Znatna ušteda na grijanju osnovne škole Sela glavni je rezultat projekta energetske obnove zgrade te škole. Istaknuto je na završnoj konferenciji vezano uz taj projekt. Najvažnije je da će i djeca i roditelji biti zadovoljni i drago mi je što je evo, ovo zapravo školski primjer kako projekt od početka do kraja treba izgledati. Velike zahvale i pohvale izvođaču Venka Građenju koji je ne samo kvalitetom nego i svim rokovima pokazao da je dorastao ovome zadatku. I što reći nego evo još jedna kvačica na listi od 43 projekta, ukupne vrijednosti 132 milijuna kuna, od kojih je 100 milijuna kuna bespovratno, dakle bilo iz europskih fondova, bilo od ministarstava resornih, a koji se trenutno odvijaju na području grada Siska. Ovaj projekt pokazao je kako za grad Sisak ne postoje škole koje su više ili manje vrijedne, istaknuto je na konferenciji. Dakle, svih 9 škola gdje je grad Sisak osnivač i na teritorijalnom obuhvatu grada Siska, svugdje imamo gotovo isti standard što se tiče i infrastrukture i programskih aktivnosti. Što se tiče same škole Sela, na neki način uvijek nam je tu bio problem grijanje, jer imali smo dosta visoke troškove grijanja. S obzirom da tu nije provedena plinifikacija, nekako uvijek investicija u samo u kotao i pelete koji se tada već tehnološki nametao, isto nam je nekak bila investicija koja je bila samo za sebe i čekali smo upravo da to na neki način sve zajedno obuhvatimo i provedemo ovaj cjeloviti projekt na zadovoljstvo svih kako građana ovog dijela grada Siska, tako i u biti svih građana Siska. Projekt je počeo 2015. prijavom na Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, od kojeg su dobivena bespovratna sredstva za izradu projektne dokumentacije, koja je napravljena 2016. istakao je pročelnik Grgurač. Kad smo imali projekat u rukama, naravno čekali smo povoljan natječaj i fond da možemo to prijaviti na Fond energetske učinkovitosti koji se pojavio 2017. godine. Prijavio na fond i tu smo dobili sredstva, tu smo već bili krajem 2017. U 2018. godini smo pristupili traženju izvođača kojeg smo tokom 2018. našli. I pristupili smo radovima, tu moram napomenuti, radove smo namjerno pomakli krajem 2018. godine da na neki način ne remetimo školsku godinu. Projekt je uspješno završen i prije roka, a njegova ukupna vrijednost je gotovo 4 milijuna i 607 tisuća kuna. Financiran je iz Europskog fonda za regionalni razvoj u sklopu poziva energetska obnova zgrada i korištenje obnovljivih izvora energije u javnim ustanovama koje obavljaju djelatnost odgoja i obrazovanja. Projektu su dodijeljena bespovratna sredstva u iznosu od 1 milijun i 860 tisuća kuna. Za vlastita sredstva smo aplicirali na Fond za sufinanciranje provedbe EU projekta Ministarstva regionalnog razvoja, gdje smo također dobili određen postotak u maksimalnom iznosu sufinanciranja u iznosu od 1 262 627 kuna, što znači skoro 70% vrijednosti ovog projekta su bespovratna sredstva. Energetska obnova osnovne škole Sela primjer je kako povući maksimalan iznos bespovratnih sredstava. Njima je ujedno škola koja se nalazi u zgradi iz 18. stoljeća na velika vrata uvedena u 21. stoljeće. Grad Popovača ima novu odluku o komunalnom redu koju je tamošnje gradsko vijeće prije svega uskladilo s novim zakonom. No u novoj odluci o komunalnom redu grada Popovače izmijenjene su i neke druge stvari. Neke stvari koje do sad nismo imali propisani komunalnom redu da ih uvrstimo unutra. Tu smo prije svega želili probleme koje imamo sa zapuštenim imanjima, sa načinom postupanja i održavanja ispred svojih objekata i niz drugih stvari koje su vezane za obaveze ljudi koji imaju objekte ili poslovne subjekte koje bi morali određivati. Novom odlukom o komunalnom redu točnije su propisane i sankcijske mjere protiv onih koji se ne pridržavaju propisanih pravila. Taj represivni dio mora prije svega poslužiti onima koji se ogluše na odluke, a evo nadam se da će i potaknuti oni koji do sad nisu obavljali svoje obaveze prema komunalnom redu, da to u budućnosti čine.
Gradonačelnik Mišković dodao je da smatra kako će prema novoj odluci gradsko komunalno gospodarstvo moći učinkovitije djelovati protiv onih koji se ne pridržavaju propisanih odredbi u odluci o komunalnom redu. Ovom odlukom nadam se da ćemo uvesti reda prije svega u ovom dijelu neodržavanja privatnih imanja i kuća, a isto tako ćemo i omogućiti da grad Popovača može postupati tamo gdje do sad nije mogao, a tu prije svega mislim na javne površine. Prema novoj odluci, grad će moći lakše kontrolirati i tko na koji način koristi javne površine. Nova odluka jasnije definira izgled užeg centra grada, od mogućih promjena na vanjskim fasadama do izgleda objekata. A definirano je i držanje kućnih ljubimaca, te općenito životinja. Budući su određene zone u kojima se smije što od životinja imati. Sva ta pravila, smatra gradonačelnik Mišković, trebala bi dovesti do većeg reda, te time i kvalitetnijih uvjeta življenja. Tri školske godine u bjelovarskim se osnovnim školama provodio projekt Djetinjstvo bez gladi. Riječ je o projektu koji se provodio u okviru programa Osiguravanje školske prehrane za djecu u riziku od siromaštva, a financirao se sredstvima Fonda europske pomoći za najpotrebitije. Svrha samog projekta bila je osigurati besplatan školski obrok za djecu koja žive u siromaštvu ili su u riziku od siromaštva. Potrebe za tim projektom imaju i u sljedećoj školskoj godini, poručuju iz grada Bjelovara. Prema kriterijima koje donosi fond, djeca koja su uključena u projekt, s obzirom na kriterije, to je isključeno s obzirom na obiteljsku strukturu, isključeno u obziru na ekonomski status, kao i s obzirom na identifikaciju. Naravno, i svaka škola prema svojoj procjeni u suradnju sa Centrom za socijalnu skrb može još i dodatno osloboditi roditelji od neplaćanja školske kuhinje. Fond europske pomoći za najpotrebitije sufinancira obrok s 5,47 kuna. Ostatak od ukupne cijene obroka, koji iznosi 6 kuna po osnovnom školcu, pokriva grad Bjelovar. Unazad 3 godine ukupno je iz Fonda europske pomoći za najpotrebitije osigurano 1.842.000 kuna. Za osiguranje 316.490 besplatnih obroka, gdje je znači bilo uključeno 1.929 djece. Znači, evo, kako sam rekla, ovih dana ćemo prijaviti novi projekt za sljedeću školsku godinu. U prošloj školskoj godini 2018/19 u projekt uključeno je bilo 917 djece. Od toga podijeljeno je 148.565 obroka u iznosima sveukupno od 812.650 kuna i 55 lipa. Uistinu je potreba velika. Ovi kriteriji koji jesu u projektu, a to je ta socijalna kategorija djece koja su korisnici, čiji su roditelji korisnici Centra za socijalnu skrb, ali moram naglasiti da je vrlo važna i ova naša osobna procjena, s obzirom da od slučaja do slučaja uvijek imamo situaciju za korištenje školskog obroka onih učenika i one obitelji koji su u riziku od siromaštva. Tako da je to jako bitno, jer je to uistinu ta naša individualna procjena kako bismo mogli uključiti i tu djecu. Zabrinjavajuće je što iz godine u godinu broj djece uključenih u projekt besplatnog školskog obroka raste. Nažalost, je svake godine sve više i više učenika i obitelji kojima je potreban ovaj obrok, i isto tako, nažalost, mnogima je taj obrok i to topli obrok prema ovom našem odličnom jelovniku grada Bjelovara jedini obrok u danu, tako da je to jako bitno da taj projekt i dalje ide. Naredne školske godine provodit će se i projekt pomoćnika u nastavi. Tako će 47 djece dobiti 35 pomoćnika i jednog stručno komunikacijskog posrednika. Počeli su radovi na energetskoj obnovi opće bolnice Bjelovar i stomatologije. Projekt je vrijedan 6,5 milijuna kuna,
a financira se sredstvima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i Fonda za sufinanciranje provedbe europskih projekata na regionalnoj i lokalnoj razini. Energetska obnova zgrade zahvaća krovište, fasade i stolarije. Tako da ćemo dobiti novu zgradu praktički zvana. I to je za svih nas, ne samo za zaposlenike bolnice, za svih nas. To je kvalitetna zdravstvena usluga i to sve se zapravo reflektira na običnom građaninu, korisniku naše usluge. Mi smo se krenuli sa pripremom, sa montažom građevinske skele, odnosno i operativno pripremom gradilišta. Sljedeći tjedan već će se dovesti određen broj ljudi, znači povećati ti radovi. To su sve manje složeni radovi, nisu zahtjevni. Normalno da se pristupa kao najsloženijima, ali to su za nas, imamo dosta iskustva sa tim i tako. Radovi će biti završeni u roku 10 mjeseci. Posla na energetskoj obnovi ima napretak. Stoga će se i od pacijenata i osoblja tražiti puno strpljenja. Prilagođavamo se koliko možemo, navikli smo se na buku, znamo da je to neizbježan dio koji moramo pretrpiti i naši pacijenti i mi to prilično dobro podnosimo. Rok nije dugačak, tako da ćemo to prebroditi zajedno. Izvođač će raditi svoj posao, mi ćemo maksimalno paziti da protok kroz kruga bolnice da teče normalno. Biće sigurno neki tehnički problemi u tijeku ćemo to rješavati u hodu. Zato molimo naše korisnice sustava da malo strpljenije, jer na kraju kraja mi to radimo zbog njih. U konačnici će svi ovi radovi doprinijeti uštedama koje nisu zanemarive. Kroz ovu energetsku obnovu mi ćemo obnoviti jedan dio objekata koji se nalaze i u našoj općoj bolnici i u domu zdravlja. Dakle, to je i primjena zdravstvena zaštita, naša stomatologija pri domu zdravlja, ali naravno i niz bolničkih odjela. Ono što je ključno da ćemo pokušati napraviti zapravo jedan iskorak. To znači ne samo energetsku obnovu, što znači, ja bih rekao, promjene od temelja pa do krova, od stolarije pa do grijanja, nego ćemo nakon toga ići prema novom standardu koji ćemo dogovoriti nakon začetka ovih radova. A sve samo sa jednim ciljem. Dakle, govorimo o zdravstvu, imamo uvjete za liječenje pacijenata koji će biti koristiti kao prvo njima, ali naravno i svim liječnicima koji ovdje rade zgradu primjerenu 21. stoljeću. Pomoći će tome i dugo najavljivana gradnja nove zgrade opće bolnice Bjelovar. Taj projekt vrijedan 165 milijuna kuna trenutno je u postupku javne nabave za izvođača radova. Drugu godinu zaredom turistička zajednica grada Svete Nedelje i mjesni odbor Strmec organiziraju Strmec Fest. Manifestacija traje od 24. do 25. kolovoza, a u ta dva dana na obali jezera Kipišće sve posjetitelje očekuje bogat gastro i zabavni program. U subotu od 20 sati nastup DJ-a i u 21 sat koncert Ivana Zaka, ulaz je besplatan. Program se nastavlja u nedjelju rano jutarnjim satima, kada će sa početkom 8 sati u organizaciji športsko-ribolovnog društva Štuka biti organizirano kadetsko natjecanje u ribolovu. Od 13 sati posjetitelji će moći razgledati oldtimer vozila u organizaciji oldtimer kluba Stari Kotači. U 15 sati će lovačko društvo Jastre predstaviti svoje djelovanje. Odnosno upoznati sve zainteresirane trofejima, te na koji način oni kao udruga funkcioniraju. U nedjelju je također predviđeno i vatrogasno natjecanje dobrovoljnog vatrogasnog društva Strmec, na repertuaru je i stunt show, a navečer je predviđeni koncert Gazdi. I najmlađim posjetiteljima organizator je osigurao zanimljiv program u sklopu natjecanja dobrovoljnog vatrogasnog društva. A za sve vas koji ovog vikenda ne stignete na Strmec Fest, idući vikend na jezeru Rakitje također se priprema odlična zabava. Istio bih priliku da najavim našu već jubilarnu 20. svetonedjeljsku fišijadu koja će se održati 1. rujna u nedjelju na obali jezera Rakitje sa početkom u 14 sati. Uzvanike i sve goste čekaju mnogobrojna iznenađenja, prije svega to je kuhanje fiš paprikaša u najvećem kotlu Hrvatskoj od 600 litara koji će biti podijeljen svim posjetiteljima, natjecatelje će zabavljati tamburaši za dušu. A posjetitelje će zabavljati Davor Dretar Drele. Iako je ljeto na odmaku, čini se kako zanimljive manifestacije tek dolaze na repertoar.
U lipnju je raspisan natječaj Turističke zajednice Zagrebačke županije u kojem mogu sudjelovati svi. Poznato je kako županija tijekom godine organizira brojne manifestacije, njih čak 300, od kojih su neke već naveliko poznate, poput recimo Fašnika, a ovim natječajem svi koji odluče sudjelovati mogu pomoći u promociji manifestacija karakterističnih za njihov grad ili općinu. Mogu se prijaviti svi punoljetni građani Republike Hrvatske koji će svoje fotografije pofotkati, posnimiti, prenijeti nam putem tih svojih fotografija doživljaja i iskustva sa naših manifestacija i na taj način putem e-mail adrese proslijediti svoje fotografije na našu adresu info@tzz.hr i na taj način ćemo mi onda prikupiti sve dobre fotografije. Potom slijedi osnivanje žirija koje ocjenjuje pristigle fotografije, ali uz žiri treća strana koja je odgovorna za glasovanje je i publika. Najzanimljivije fotografije bit će objavljene na društvenim mrežama, a publika će odlučiti koja fotografija je vrijedna nagrađivanja. Ako još niste posjetili niti jednu manifestaciju u Zagrebačkoj županiji, imate vremena jer natječaj traje do prosinca. Ovaj vikend je dosta aktivan. Već 24.8. imamo Žumberak trail na Pleševici. Nakon toga, evo, kaj su jeli naši stari. Tijekom rujna također imamo kriške oblizeke gdje možete kušati slastice Zagrebačke županije i vidjeti koje vam se najviše sviđaju, da li su to kremšnite ili nešto drugo. Slikajte, pokušajte, fotografirajte, a naravno obiđite manifestacije Zagrebačke županije jer mi smo ipak jedna destinacija koja se nalazi u blizini grada Zagreba. Odnosno europske metropole, a ovakve manifestacije nadomak užurbanog gradskog života nude smiraj i jednu drugačiju priču koja je itekako interesantna, istaknula je direktorica Turističke zajednice. Na ovaj način, uključujući javnost u promicanje ljepota županije, vidljivo je kako Zagrebačka županija nastoji ići u korak s vremenom i tehnologijama. A što se tiče manifestacija, važno je da zabave nikad ne nedostaje. U ovom dijelu Hrvatske na razmeđi općine Cetingrad i grada Slunja u Salopek Lukama nekada je bujao život, čemu svjedoče i ostaci ovih dviju vodenica na Korani. Ova Skukanova imala je čak 3 kamena koji su u stara vremena danonoćno mljeli, a danas ne bi imali što. Od svega ostali su samo poluruševni zidovi i nešto bolje očuvano krovište, dijelovi pali u korito rijeke, te brana koja je činila takozvani bent, gdje se akumulirala voda što se puštala na pogonske lopatice vodenice. Kao što je malo ili gotovo ništa ostalo od ovih vodenica, tako se u Salopek Lukama zadržalo nakon Domovinskog rata svega 10 stanovnika, dok su svi ostali otišli u potrazi za boljim životom od Karlovca, Zagreba, Cerne u Slavoniji i drugih gradova i mjesta do inozemstva. A u prigodi nedavnog otvorenja obnovljenog mosta preko Korane opet su se okupili nakon mnogo godina svi koji su mogli doći i kao nekada uhvatili se u kolo te zapjevali i zasvirali. Sad je jako malo stanovništva ima. Imala se momentalno jedno 10 nas ima u selu, a sad kako će biti dalje, možda se nešto popravi. A prije je bilo oko 100 ljudi. Stanovništva je bilo, bili su mlađi ljudi, bilo je više djece i to, sad je to sve iselilo, otišlo je u gradove i tako. Izgradnja cesta, pa sada obnovljeni most, vodovod, sve su to pretpostavke za povratak, dolazak u ovaj prekrasni kraj. Naši ljudi su manje više svi odale odselili i recimo u Cerni, ovo što spominjete Cernu, u Cerni ima puno naših ljudi, recimo okolice Cetingrada, gore Kruškovača, pa dole Glina i tako dalje, i mi smo upravo uvijek s njima u kontaktu i održavamo te naše ove susrete. A ti povremeni dolasci i susreti uvijek su puni radosti i veselja. Udata sam ovdje u Salopeku Luke, već 40 godina živim u Zagrebu i evo ovdje smo se danas okupili sretni, zadovoljni. Dobili smo most, dobili smo asfalt koji nam znači jako puno. Ovdje je malo stanovništva, ali ovisimo od to ceste, od prilaza. Možda bi neko više i došao više puta, ali evo, uvjeti su nikakvi. Kiša padne, odnese, popravimo. Općina se trudi nasuti to, ali evo, danas smo sretni jer ostvario nam se san
koji smo dugo, dugo sanjali. Kraj uz Koranu, nažalost, živnuo je tek na jedan dan kada su svi došli pozdraviti otvorenje obnovljenog mosta Spasa, nazvanog tako jer je tijekom Domovinskog rata 1991. omogućivanjem prijelaza na sigurna područja Bosne i Hercegovine sačuvao mnoge živote stanovnika Slunjskog i Rakovičkog područja. Kako se u prošlosti živjelo u karlovačkim prigradskim naseljima Vučjak, Kalvarija i Zagrad, najlakše će se doznati u etnozbirci postavljenoj u obnovljenoj staroj drvenoj kući, kakve se još rijetko mogu vidjeti u ovom kraju. U izgradnji i rješavanju imovinsko-pravnih stvari pomogao je grad Karlovac, a stanovnici ovih sela marljivo su prikupljali predmete tradicijske kulture koji su sada sastavni dio zavičajne zbirke. 2012. godine otvorena je za posjetitelje i od tada do danas ju održavamo, čuvamo i sve, i kao što ovih dana, pred jedno mjesec dana, je naša etnografska zbirka dobila status kulturnog dobra Republike Hrvatske. Nadamo se da će biti sredstava, da na ovome nećemo stati i da ćemo ovo imanje zaokružiti, da to bude, da dobije i sjenik i pivnicu, da bi to bilo pravo jedno seosko imanje sa kraja 19. i početka 20. stoljeća u centru našeg mjesnog odbora, a samim tim da bi postalo jedno izletište. Ova zavičajna zbirka vjerno odražava način i organizaciju života na selu u okolici Karlovca u 19. i 20. stoljeću. Stara hiža u ta vremena imala je prostorije čija se namjena očito znala već u vrijeme izgradnje. U najvažnijoj, danas bi rekli dnevnom boravku, tkalo se, objedovalo, peglalo, čuvalo djecu. Nalazimo se znači u jednoj od prostorija, odnosno hiži etno kuće u vlasništvu Kuda Svetana Vučjak. Specifičnost ove prostorije je da su se tu nekada znači zadržavali svi članovi obitelji i više obitelji, odnosno je tu živjelo. Mi ovdje nismo znači stavili više i kreveta i svega nego to onda pokušavamo opisati, znači više ovakvih bračnih kreveta, više dječjih kreveta, od jedne velike, jer su nekada ovdje bile mnogobrojne obitelji, svi su živjeli, odnosno spavali u ovoj hiži. To je jedna od prostorija naše etno kuće. Ovo je soba koja je nakon vjenčanja pripadala mladencima. Ovu prostoriju posebno volimo pokazivati i prezentirati našim mladim posjetiteljima, jer to je prostorija za mladence, znači za jedan mladi bračni par u kojoj se nalazi dota, odnosno sve ono što je mladenka sa sobom donijela prilikom udaje. Pa zato se tu nalaze razne košare, škrinja sa njezinom, sa posteljinom, i to iza mene se nalazi ormar sa odjećom, znači sve što je mladenka sa sobom donijela. I kao što sam rekla, u prvoj sobi također iza mene se nalazi, da, točno, nalazi se bračni krevet, što niko ne vjeruje, za mladence. Posjetitelji se često diskretno raspituju kako je na ovako uskom krevetu moglo spavati dvoje. Očito da je mladi par imao dovoljno mjesta, čemu svjedoči i podatak da tada nije bilo demografskih problema, odgovaraju domaćini. Na otvorenom prvenstvu Hrvatske u Krašiću u nedjelju vozit će se sve kategorije, a natjecat će se i najmlađi uzrasti motokros vozača. Žestina treninga tijekom ovog tjedna po najvećoj ljetnoj žegi pokazuje kakva su očekivanja vozača i klubova. Domaćin i organizator motoklub Krašić pripremio je stazu koja omogućuje brze i atraktivne vožnje, a gledatelji se ne trebaju plašiti prašine u slučaju suha vremena jer se staza zalijeva. Svim našim gledaocima, posjetiteljima želio bi danas posjetite da vidite taj dio
jako lijepo uređene staze. Eto, došla nam je komisija koja nam je dala jako dobre rezultate, da je jedna staza od boljih u Hrvatskoj i da je pripremljena jako dobro, najpozitivnije do sada. Službeni treninzi su u nedjelju do 12 sati, a potom početak utrke otvorenog prvenstva Hrvatske. U 1 sat je službeno otvorenje staze i onda naravno počinje natjecanje u motokrosu i ove godine, nakon par godina, opet će doći kvadovi. Kvadovi koji će isto voziti kao i pred prijašnjih 5 godina. Eto, nešto se skupilo kvadova, pa bit će i kvadova. Znači, bit će vrlo interesantno i vrlo pozitivno, mislim, za ovu godinu. Među favoritima otvorenog prvenstva Hrvatske u motokrosu u Krašiću je i Mija Ribić, koja je za sada u vrhu u klasi 85 kubika. Ljeto sam provela odlično. Pripreme su bile poprilično dobre. Očekujem dobre rezultate, da se prođe dobro. Bez ikakvih povreda, sve najbolje. Među hrvatskim motokros klubovima s najviše trofeja je MCK 97 iz Ključa Brdovečkog. Očekuju napete i neizvjesne utrke koje donosi konkurencija izvrsnih vozača na otvorenom prvenstvu u Krašiću. Konkurencija je zdrava i očekivanja su isto optimistična. A konkurencija je velika i jako, jako, jako opasna. Pa ćemo vidjeti, pripremamo se da budemo čim bolji. Ne bi o imenima govorio, sad to je strategija naša. Pa nećemo imena previše ispaljavati, da ne bi bili pod stresom, pod strahom. Pa onda, evo, ali imamo konkurenciju dobru i mi smo dobro pripremljeni, bit će sve okej. Okay. Nakon sanacije ozljede zadobivene u utrci u Austriji, jedan od najboljih hrvatskih motokros vozača u najatraktivnijoj MX Open klasi, Matija Kelava, vozi opet u Krašiću. Vozim najjaču klasu, klasu MX Open. A prvi dio sezone sam propustio zbog ozljede, nisam vozio prvih, mislim, 4 utrke. Tako da ne ganjam bodove i nekakav rezultat. Vozim samo pojedinačno neke utrke, ali do sad na svim utrkama kojima sam bio, uspio biti na prvom mjestu. Na otvorenom prvenstvu Hrvatske u motokrosu u Krašiću očekuje se i nastup vozača iz Slovenije, Mađarske, Srbije i Bosne i Hercegovine.